Danas je još jedna lijepa emisija Pjatonce. Pripremit ćemo vam kiš, takozvanu pitu od povrća. Prednost ove pite je uvijek ta jer možete svu verduru koju imate doma iskoristiti za pitu. Ovo jelo vam je dobro kao predjelo ili eventualno kao neka lagana večera. Sigurna sam da ćete svi voljeti. Ako nemate povrća dovoljno, možete iskoristiti i piletinu i neku šunku. Ali evo, mi ćemo se danas pozabaviti sa kišom od poriluka i gljiva. Jedna jako jednostavna i lagana priprema. Evo, trebat će nam gljive, poriluk, za tijesto brašno, maslo, vrhnje i jaje. Kasnije ćemo malo sve to skupa izdinstati i iz očinskog bilja možete koristiti sve što vam padne na pamet. Danas ću ja koristiti morač i koristit ću freški petrusin. Pa ćemo početi. Evo, najprije ćemo napraviti tijesto koje će nam biti podloga u zdjeli za pitu. Znači, na muku ćemo uzeti pola masla i na male komadiće ćemo ga staviti u muku. Nakon toga ćemo sjediniti tijesto sa prstima. Ja evo ovo tijesto radim isključivo rukom. Znači, prvo ću sad malo sjediniti maslo i muku. I kad sam to sjedinila, kad sam maslo dovela na jednu temperaturu da mi se lako valja, onda ću dodati dvije ožice kiselog vrhnja i jedno freško jaje da nam poveže tijesto. Ako vam je to malo, onda samo možete malo nadodati maslinovog ulja. Nakon što tijesto izmijesimo, ostavit ćemo ga u frižideru da odstoji jedno sat vremena i onda ćemo nastaviti dalje raditi. Evo, sad smo, na primjer, cijelo maslo smo sjedinili sa mukom. I sad ćemo u sredinu ćemo staviti vrhnje i jedno cijelo jaje. Evo, sad ćemo dodati malo soli. Evo, tijesto nam lijepo kupi muku. Sad ćemo ga prebaciti na dasku i nastavit ćemo ga ovdje izvoljati. Evo, ova doza koju ćemo danas pripremati, to vam je doza za 6 ljudi. Priprema je vrlo jednostavna, možda svega jedno 40 minuta će vam oduzeti. Ako ne računate ovo da vam tijesto mora odležati sat vremena u frižideru. Ali evo, za jedno
6 ljudi, jedno lijepo društvo ili jedno obitelj, onako jedno lagano, lagano jelo, sigurna sam da ćete vam, ono, htjet ćete ga što prije napraviti, pogotovo sad dok u vrtu imamo ovaj verdure od zime, možete koristiti i brokule i cvjetaču, možete i mrkvu, samo mrkvu treba malo prije skuhati da vam omekšer, ona je malo tvrđa, ali evo ja stvarno uvijek kad mi ostane nekog povrća iskoristim za ovaj kiš jer stvarno ga svi volimo. Za ovo je važno da se na primjer umjesi što prije, da ga jednostavno da se ne ugrije i da vam se ne spljušti, znači da imate jednu kompaktnu ovako kuglicu, evo. Evo, naše tijesto spremno za hlađenje, znači stavit ćemo ga u frižider, zamotati u foliju i stavit ćemo ga u frižider sat vremena i onda ćemo nastaviti s pripremom naše pite. Evo sad ćemo uzeti poriluk i očistit ćemo njegov donji i gornji dio. Ovo je dosta velik pa onda nećemo koristiti ove zeleno perje. Ali inače možete, ako vam je mladi, možete koristiti sve. Znači zagrijat ćemo maslinovo ulje. I dok nam se ulje grije, poriluk ćemo isjeti na manje komadiće. Evo, mogu vam to biti kockice ili listići, ovisi kako, kakav vam je poriluk, je li veći ili manji, to sami prilagodite. Za njega vam ne treba dugo vremena, znači kada malo svrhne, onda ćemo dodati gljive koje smo stavili u četvero. Evo, sad vam je luk dovoljno svrhnut. I sad ćemo staviti gljive. Napravit ćemo ovako jednu lijepu smjesu kojom ćemo zaliti naš kiš. Izmutit ćemo kad bude gotovo, izmutit ćemo sa vrtnje za kuhanjem, dva jaja i stavit ćemo peć na 200 stupnjeva 35 minuta. Ovisi, ako sad imate više povrća, onda možete i malo duže, ali otprilike to za 30 minuta vam je to sve skupa gotovo. Naše je povrće gotovo, sad ćemo ga ostaviti sa strane, pustit ćemo ga da se ohladi, pa ćemo ga poslije završiti. Dok nam se povrće hladi, mi ćemo pripremiti tijesto za podlogu. Izvoljat ćemo ga na jedno 7 mm debljine. Evo sad ćemo provjeriti, može još malo. Evo, to će biti dovoljno. Sad ćemo nauljiti naš škalup. Samo lagano, ne previše. Znači, nauljimo mu dno. I
lagano rubove. Ja volim ove rebraste jer su mi onako onda zanimljiviji komadi kad ih poslije kidam, ljepše izgledaju, ali to možete raditi u običnom roštjeri, okruglo i bez ovih reckica. Evo, znači nauli smo sa kalup i sad ćemo prebaciti tijesto na kalup. Evo ga. Sad ćemo ga lagano spustiti. Evo ga. Znači naše je tijesto, to jest podloga za kiš, spremna je za dalje. Znači sad ću samo lagano nabosti pantarulom na nekoliko mjesta zbog zraka i ostavit ćemo ga sa strane 15 minuta, neka tijesto odstoji. Evo sad ćemo u jednu zdjelicu izbaciti 2 jaja sa 2 deca vrhnja za kuhanje. Kad se ovako to dosta sjedini, onda ćemo izmiješati sa našim povrćem i zalit ćemo naše tijesto. Ne treba soliti ni papri, to smo već radili povrću, tako da će nam to biti dovoljno. Slono možete staviti možda i cimet ili muškatni orašić, ovisi što volite, sa začinima se možete uvijek poigrati, ali evo ja ću danas najjednostavnije sol, papar, tome sigurno niko neće naći zamjerku. Evo, naše je tijesto izbačeno. I sad ćemo ga izmiješati sa povrćem. Od začinskog bilja još sam izabrala morač i petrusin i sad ćemo iskidat na sitno i to ćemo umiješati u našu kremu od povrća. A komadiće poriluka ćemo staviti po vrhu za dekoraciju. Evo, sad je sezona od sparoga, nedavno smo imali jednu lijepu emisiju. Možete isti ovaj kiš roditi sa sparogama i kukama. Evo, to se sad sve skupa izmiješalo. Sad ćemo iskidati poriluk koji će nam treba za dekoraciju. Će biti dovoljno. Evo, tijesto je naše spremno. Povrće također. Sad ćemo to uliti na naše tijesto. Tijesto se pečenjem malo povuče, pa je onda uvijek dobro da nakon što stavite tijesto da vam ostane 1 cm tijesta prema gore. Em će vam poslije ljepše izgledati, em vam neće ostati gola smjesta. Evo, znači naš je kiš ili pita gotovi. Sad ćemo još samo malo ukrasiti. Budući da sam ja osoba koja jako voli cvijeće, onda ćemo napraviti jednu lijepu cvjetnu dekoraciju od poriluka na našem vrhu.
jedan mali, evo, to će biti mali. Evo, napravit ćemo mu jednu stabljiku. I malo riča onoga petrusina za povrhu. Ovo su sad finece, ne morate biti rob finecama ko ja, ali evo, malo čisto da je zanimljivije kad bude sve skupa gotovo. Evo, još vam staviti možda i ovo odmorača stabljiku. Ništa se ne baco, Bože moj. Evo, naš je kiš spreman, sad ćemo ga staviti peć, 35 minuta na 200 stupnjeva. Evo, naš je kiš gotov. Miriše božanstveno, izgleda još ljepše. Kakva bi ja domaćica bila kad ne bi smislili čime ćemo se osladiti. Sigurna sam da će vam u vašoj kuhinji uvijek ostati zobenih pahuljica. Često ih koristimo za doručak, ako su vam malo krupnije, možete ih samo malo usitniti za doručak. Ali za kolače možete koristiti ove koje koristim ja. Ovo je jedna brzi recept, znači pahuljice moraju biti dosta sitne. Banana što zrelija to bolja. Znači, prvo izmjećite bananu. I na bananu ćemo staviti 2 ožice meda. U stvari nam je ovaj tekući dio za naše brze keksiće. Ovo su zdravi keksići, unutra ne ide rafinirani cukar, jer je banana sama po sebi ima prirodni šećer, med također, tako da nam ne treba cukara. Ja ću samo staviti malo šećer vanilje čisto radi arome. Znači, kad smo napravili ovako jedan namaz od meda i banane, mantarulom, jednostavno to je keksići za koje ne trebate pali mikser. Znači, stavit ćete jednu šećer vaniliju, prstohvat sode bikarbone, zobene pahuljice, i ja volim dodati sjeckane oguljene mijendule. Mogu to biti i orasi, mogu biti mijenduli, može biti čak i brusnica, jako je lijepo i s brusnicom i lijepo izgleda, ali evo, možete iskoristiti sve što imate. Ovo je onako jedan jako jeftin keksić, može vam koristiti za doručak ili popodne uz čaj. Evo jedna zdrava verzija naših keksa. Znači, sve skupa sjedinimo i malo zbog arome ćemo nadodati rakatežone naronče. Možete koristiti limun ili metu, što god imate pri ruci. Inače, ovu naranču na jugu dosta koristimo i za marmelade. Ako nemate med, ali imate marmeladu od naranča, umjesto meda možete staviti i marmeladu od naranče. Evo, sad ćemo sve izmiješati.
Evo. Znači, naše je tijesto spremno i sad ćemo napraviti keksiće. Evo, sad na papir od pečenja. Ja najviše volim ovu od sladoleda. Radim kuglice. Odmaknem ih dovoljno, jedno 6-7 cm, jer će zbog sode bikarbone keksići malo i narost. Evo, miris naronče, miris banane, jednostavno miriše zdravo. Evo, ja ovu slasticu često radim ljeti za naše goste, za doručak su stvarno super, možete na njih i mazati nešto, a možete i ovako grickati suhe, stvarno su jako ukusni, dosta su vlažni, lijepo se unutra razaberu, soda bikarbona i tamon malo nadigne tamo koliko treba. Često možete noć ovakve i kupovne zakupiti. Međutim, evo, ovo je stvarno čas posla. Mislim da je 7 minuta dovoljno za napraviti ovako lijepe i zdrave keksiće. Evo, oni su sad spremni za pečenje. Znači, pečemo ih na 175 stupnjeva, samo 15 minuta. Sve je gotovo, pita je spremna za rezonje. Evo, iskreno vam moram reći, ne znam što ljepše miriše, ovaj poriluk ili naši keksići sa narončom i bananom. Pogledajte, ona je stvarno savršena. Možemo ju krasiti još malo grančicama morača. Možete timjanom, možete ruzmarinom, kako god. Evo, pita je gotova, keksići su gotovi. Nadam se da ćete se što prije iskušati u ovom izazovu i vidimo se sljedeći put. Dobar tek!